Vemici su mali narod drvenih lutaka. Sve drvene lutke načinio je drvodjelja Eli. Njegova je radionica stajala na brežuljku ponad gradića. Svaki je vemik bio drugačiji. Jedni su imali velike nosove, drugi su imali velike oči. Jedni su bili veliki, a drugi opet mali. Jedni su nosili šešire, drugi kapute. No sve je načinio isti drvodjelja i svi su živjeli u gradiću. Cijeli dan i svaki dan vemici su radili isto. Lijepili su naljepnice jedni drugima. Svaki je vemik imao jednu kutiju sa zlatnim zvijezdicama i drugu sa sivim točkicama. U cijelome gradu ljudi nisu radili ništa drugo, već jedni drugima stavljali zvijezdice ili točkice. Oni lijepi, u kojih je drvo bilo sasvim glatko, a boje sjajne, uvijek su dobivali zvijezdice. No, ako je drvo bilo hrapavo, a boja već oguljena, vemici su dijelili točkice. One koji su mogli izvoditi lude stvari, isto su tako dobivali zvijezdice. Neki su mogli dizati velike klade visoko iznad glave ili preskakati velike kutije. Drugi su poznavali teške riječi ili znali lijepo pjevati. Svatko im je davao zvijezdice. Neki vemici imali su samo zvijezdice. Kad bi god dobili koju zvijezdicu, osjećali su se osobito dobro. Odmah su željeli učiniti nešto novo, ne bi li opet dobili zvijezdicu. Drugi su mogli jako malo toga. Oni su dobivali točkice. Punkinelo je spadao u tahove. Pokušao je skočiti visoko poput drugih, no uvijek bi padao. I kada bi pao, drugi bi prilazili i davali mu točkice. Ponekad bi pri padu njegovo drvo zadobilo ogrebotinu, pa bi dobio još više točkice. Ako bi pokušao objasniti zašto je pao, rekao bi nešto sasvim glupo i vemici bi mu opet davali točkice. Nakon nekog vremena imao je toliko točkica da uopće više nije želio izlaziti van. Bojao se da će napraviti nešto glupo, primjerice zaboraviti šešir ili zagaziti u mlaku vode. I onda bi opet dobio točkice. Imao je već toliko sivih točkica da su drugi dolazili i stavljali mu nove bez ikakva razloga. Zaslužuje toliko točkica, slagale su se ostale drvene lutke. On nije dobar lutak. Nakon nekog vremena Punkinelo je povjerovao u to što su drugi govorili. Ja sam loš vemik, govorio je. Kada je izlazio, držao se drugih vemika koji su također imali mnogo točkica. Osjećao se bolje u njihovu društvu. Jednog dana susreo je vemičicu, djevojku koja je bila sasvim drukčija od ostalih. Nije imala ni zvijezdica, ni točkica. Bila je jednostavno od drveta. Zvala se Lucija. Nije da joj drugi nisu htjeli lijepiti naljepnice. Naljepnice se jednostavno nisu držale. Neki su se vemici divili Luciji jer nije imala točkice. Prilazili su joj da bi joj nalijepili zvijezdicu. No, i zvijezdice su otpadale. Drugi su je gledali s visoka jer nije imala zvijezdica. Željeli su je prolijepiti točkice, no i točkice su otpadale. I ja želim biti takav, pomislio je Punkinelo. Ne želim da mi itko išta lijepi. Zato je upitao vemičicu bez naljepnica kako joj je to uspjelo. Ma to je sasvim jednostavno, odvratila je Lucija. Svakoga dana posjećujem Elija. Elija?
Ma da, Elija, drvodjelju. Sjedim kod njega u radionici. Pa zašto? Zašto sam ne saznaš? Samo se popni na brežuljak. On je tamo. I s time se vemičica bez naljepnica okrenula i odskakutala. Ali, želi li me on vidjeti? Poviko je Punkinelo. Lucija ga više nije čula. Punkinelo je pošao kući. Sjedio je na prozoru i gledao kako drugi hodaju naokolo i jedni drugima dijele zvjezdice i točkice. To je pogrešno, rekao je za sebe. I odlučio je posjetiti Elija. Popeo se uskim putem na brežuljak i stupio u veliku radionicu. Njegove su se drvene oči raširile kada je vidio kako je sve veliko. Stolica je bila njegove veličine. Morao se popiti na vrhove prstiju da bi pogledao na radni stol. Čekić je bio dugačak kao njegova ruka. Punkinelo je progutao slinu. Tu ne ostajem. Okrene se prema vratima. Onda začuje svoje ime. Punkinelo! Glas je bio dubok i snažan. Punkinelo zastane. Punkinelo! Baš lijepo da si tu. Dođi da te pogledam. Punkinelo se polako okrene i pogleda visokoga bradatog majstora. Znaš mi ime? Upita mali vemik. Pa naravno da te poznajem. Ja sam te načinio. Eli se sagne, podigne ga i postavi na radni stol. Reče drvodjelja, zamišljeno ugledavši sive točkice. Izgleda da si dobio loše ocjene. Nisam to želio, Eli. Sve sam pokušao. Predamnom se ne moraš braniti, mali. Meni je svejedno što drugi vemici misle o tebi. Zaista? Da. A i tebi bi trebalo biti svejedno. Pa tko su oni da dijele zvjezdice ili točkice? Oni su vemici, baš kao i ti. To što oni misle nije važno, Punkinelo. Važno je samo što ja mislim. A ja mislim da si ti jedinstven. Punkinelo se nasmije. Ja? Jedinstven? Ma zašto? Ne mogu brzo trčati, ne mogu visoko skakati, boja mi se ljušti. Zašto sam ti tako važan? Eli pogleda Punkinela, položi ruke na uska, drvena ramena i sasvim polako reče. Jer mi pripadaš, zato si mi važan. Još nikada nitko nije tako gledao Punkinela, pogotovo ne njegov stvoritelj. Nije znao što bi rekao. Svakoga sam se dana nadao da ćeš doći, objasni Eli. A došao sam jer sam sreo nekoga tko nema naljepnice, reče Punkinelo. Znam, ona mi je pričala o tebi. A zašto se naljepnice ne drže na njoj? Drvodjelja reče sasvim tiho. Jer je odlučila da je važnije što ja mislim nego što misle drugi. Naljepnice se drže samo ako to dopustiš. Ma što? Naljepnice se drže samo ako ih smatraš važnima. Što se više uzdaš u moju ljubav, to manje ti znači naljepnice drugih. Mislim da nisam baš razumio. Eli se nasmijao. To će doći. Za to je potrebno malo vremena. Imaš mnogo naljepnica. Jednostavno, svakoga dana dođi k meni da te podsjetim kako si mi važan. Eli podigne Punkinela sa svog radnog stola i stavi ga na tlo. Misli na to, reče Eli, dok je vemik izlazio kroz vrata. Jedinstven si jer sam te ja stvorio, a ja ne griješim. Punkinelo nije stao, ali u sebi razmišljao. Vjerujem da misli ozbiljno. I s tom mišlju jedna naljepnica padne na tlo.